Poštovani župane, predsjedniče, zamjenici, gospođe i gospodo vijećnice, evo ja imam dva pitanja za gospodina župana, odnosi se na koncesije od lokalnog značaja i za oba pitanja molim dostavu pismenog odgovora. Prvo pitanje odnosi se na koncesiju za eksploataciju mineralnih sirovina u općini Mala Subotica. Obzirom da Zakon o koncesijama propisuje obvezu davatelja koncesije, dakle Međimurske županije, na vršenje nadzora nad izvršavanjem obveza preuzetih ugovorom o koncesiji, te vođenja dokumentacije o poslovanju koncesionara kao i dostave te iste dokumentacije korisniku prihoda, na temelju koje korisnik prihoda može ustrojiti evidenciju potraživanja u svojim poslovnim knjigama, a obzirom da na traženje općinskog vijećnika općine Mala Subotica načelnik, znači koje količine sirovine su eksploatirane, načelnik ne daje odgovor s obrazloženjem kako nema uvid u nadzor eksploatirane količine, te da mu inspektori zaduženi za nadzor tu informaciju nisu htjeli dati. Ja vas molim za informaciju tko vodi evidenciju količinama iskopanog rudnog bogatstva, koje količine su eksploatirane te koji je iznos uplaćene naknade sukladno uredbi o novčanoj naknadi za koncesiju. Da zaključim isto, da li načelnik koji je kao gospodar općine na čijem se području vadi sirovina ima pravo na uvid, kontrolu i eventualni prigovor na količine izvađenog šljunka, jer se onda lako i na temelju uredbe izračuna potrebiti iznos za uplatu kako na općinski, tako županijski, pa onda i državni proračun. Drugo moje pitanje odnosi se na prijevoz učenika osnovne škole u Sveti Martin na Muri. Da li Međimurska županija, koja je kao osnivač osnovne škole Sveti Martin na Muri sklopila ugovor o prijevozu učenika sa prijevoznikom Jakobić d.o.o. ima pravo uvjetovanja na koji način se taj isti prijevoz mora vršiti? Naime, konkretno prijevoznik u toj općini, njemu je posljednja stanica na kojoj se kupe i ostavljaju učenici osnovne škole mjesto Čestijanec, koje nije posljedno, nakon toga slijedi Bukovje, u kojem prijevoznik odbija kupiti učenike, pa se događa da djeca moraju više od kilometar hodati pješice na području koje nema javne rasvjete. Napominjem kako se trenutno autobusno kretalište u Čestijancu nalazi na nepreglednom zavoju i na raskršću, a da se zimi događa da autobus prilikom okretanja zbog premalo mjesta za okretanje i usred skliskog kolnika sklizne ceste pa ga treba izvlačiti. Zar ne postoji temeljem sklopljenog ugovora obveza prijevoznika da vrši prijevoz učenika do posljednjeg sela, obzirom da se ugovor odnosi na cijelu općinu? I kao što sam napomenula, postoji potreba za prijevozom učenika u mjestu Bukovju, a i lokacija za okretanje autobusa bila bi puno preglednija i primjerenija za autobusno okretalište. Pa stoga molim županiju kao jednu od potpisnica tog ugovora da razmotri to pitanje i ako je ikako moguće da poduzme potrebite mjere za rješavanje tog problema. Hvala lijepo. Poštovani predsjedniče, sa suradnicima, župane, sa suradnicima zamjenice, mi smo u upravnom odjelu upoznati sa tom problematikom i s ravnateljima smo razgovarali s ravnateljem, poduzete su određene mjere tog pitanja okretišta i dalji razgovori, tako da mislimo da će se biti vrlo brzo riješiti. Ali da ćemo i pitanje. Poštovani kolege, ja nemam pitanje, ja imam samo informaciju i apel da se neke stvari u kontekstu nastojanja da bolje i prije svega ljepše živimo, bolje naprave u godinama, odnosno u nekom koje je pred nama. Naime, radi se o biciklizmu, pojavi u Europi koja u zadnjih 20, 30 ili 40 godina, možemo reći koliko god hoćemo i nećemo pogriješiti, zauzima sve više prostora. Organiziraju se stotine biciklističkih manifestacija koje okupljaju ogroman broj ljudi. Vjerujem da ne znate da postoje utrke na Tour de France, utrci kroz Francusku, koje okupljaju 2, 3 do 5 milijuna gledalca koji po tjedan dana čekaju samo tih par minuta da biciklisti prođu kraj njih. Sve te biciklističke manifestacije u funkciji su promociji
kraja države u promociji turističke ponude tog mjesta i one se nevjerojatno skupo plaćaju. Prolaze biciklista na Tour de France, na Giro d'Italiji, kroz neko naselje, minimalno iznosi 200.000 eura. Naravno da u cijeloj toj priči i mi smo zauzeli nekako svoje mjesto i nekakvu startnu osnovicu. O tome ćemo govoriti nešto kasnije. Prvo ćemo reći o sličnim manifestacijama koje se događaju u Sloveniji kroz zadnjih 30 do 40 godina. Dakle, svako selo, možemo skoro reći, u Sloveniji organizira biciklistički maraton koji okuplja od 500 do maksimalno 15.000 ljudi u Ljubljani. To su manifestacije koje su nevjerojatno zgodne, koje su jeftine, gdje se ljudi zabavljaju, voze se kroz neki grad, voze se brzinom koja je primjerena tome da se sve vidi i da se sve upozna. Tu se i zaustavlja, i jede se, i pije se, i razgovara se. Ljudi iz jednog kraja idu u drugi i vrti se jednu priču koja je više nego interesantna. Kod nas je situacija otprilike sljedeća, mislim, na Međimurju. Moram istaknuti primjer turističke zajednice općine Nedelišće koja je prije 2 do 3 tjedna organizirala biciklistički maraton na kojem se okupilo 350 ljudi i po jednom finom vremenu, lijepom danu smo se vozili okolo i stvarno bilo ok. Ja bih samo Levečnika, ovo je aktivno sad našo savjezi pitanje. Dakle, nemam pitanje, konstatiram samo da se na svim tim manifestacijama biciklističkim lokalne turističke zajednice uključuju u te manifestacije. Biciklistički klub Pulski je organizirao isto biciklistički maraton, pokušao je stupiti u kontakt sa turističkom zajednicom općine, županije i grada. Nismo uspjeli ni u jednom slučaju nakon 3 tjedna nastojanja, ni na koji način. Istovremeno, odnosno nekoliko tjedana poslije toga, županijska organizacija je također organizirala manifestaciju biciklističku na kojoj je došlo 6 učesnika. Molim da se nastoje da se potakne djelatnike u tim organizacijama da pomogu biciklistima da se takve manifestacije održavaju što češće i što bolje. Smatimo informaciju, ali Gospodine Vječniče, hvala na pitanju što činimo po pitanju razvoja biciklizma u Međimurskoj županiji. Dakle, to je naravno važna grana turističke promocije same naše županije. Mi u okviru Dana županije imamo već nekoliko godina organizirani BIMEP, imamo dio projekta Mura-Drava Bike koji je veliki projekt, ali naravno da ćemo podržati svaku, pa i vašu inicijativu oko organizacije bilo kakvih manifestacija. Svjesni smo što znači cikloturizam danas u profitu u Europi, pa želimo ga razvijati i u Međimurju, tako da u nama, u turističkoj zajednici u županiji, na razvoju cikloturizma ima